Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Sarajevo jutros među gradovima sa najzagađenijim zrakom na svijetu. Konaković na sastanku ministara vanjskih poslova država članica Europske unije i Zapadnog Balkana. Bačena ručna bomba ispred dvorišta obiteljske kuće u Mostaru. Znate li koliko prosječnoj četveročlanoj obitelji u Federaciji treba novca da preživi mjesec dana? Povodom Svjetskog dana dijabetesa u Domu zdravlja Kupres sutra besplatno mjerenje šećera u krvi. Teška magla jutros se nadvila nad Sarajevom kao znak da građani glavnog grada Bosne i Hercegovine ulaze u razdoblje u kojem se otežano diše. Ono što je i okom vidljivo potvrdili su i parametri. Tako se Sarajevo jutros, a što je nažalost postalo gotovo pa tradicionalno u hladnijim mjesecima, našlo među 10 gradova s najzagađenijim zrakom na svijetu, piše N1. Na neslavnoj listi Sarajevo je u 9 ujutro bilo 8. na listi. U većem dijelu Bosne i Hercegovine zrak je jutros nezdrav za osjetljive grupe stanovništva, uključujući tu i Zenicu, Ilijaš, Lukavac, Visoko i Tuzlu. U općini Hadžići izmjeren je zrak koji se na osnovu indeksa kvalitete, koji je iznosio 205, karakteriziran kao vrlo nezdrav. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković sudjelovat će danas na poziv visokog predstavnika Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Borela na sastanku ministara vanjskih poslova država članica Europske unije i zemalja Zapadnog Balkana u okviru sjednice Vijeća za vanjske poslove u Briselu. Na sastanku će se razmijeniti mišljenja o mogućnostima unapređivanja suradnje između Europske unije i Zapadnog Balkana na području vanjske i sigurnosne politike u cilju što boljeg odgovora na sigurnosne izazove, kao i o mogućnostima ubrzavanja zajedničkog rada na postupnoj integraciji. Nepoznata osoba bacila je u nedjelju ispred dvorišnih vrata obiteljske kuće na trgu 1. maja u Mostaru ručnu bombu koja na sreću nije eksplodirala. Odmah su na lice mjesta izišli djelatnici policije i potvrdili navode prijave. Na mjestu događaja pronađena je i kašika od ručne bombe na udaljenosti oko 20 metara. O svemu su upoznati tužitelji, odjel kriminalističke policije, a lice mjesta je osigurano radi obavljanja očevida i uklanjanja ručne bombe. Sindikalna potrošačka košarica koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za mjesec listopad iznosi 2955 maraka. Prosječna plaća isplaćena u Federaciji za mjesec kolovoz iznosila je 1281 marku, a minimalna plaća prema odluci Vlade Federacije je 596 maraka. Pokrivenost sindikalne potrošačke košarice prosječnom plaćom je 43,35%, a pokrivenost sindikalne potrošačke košarice minimalnom plaćom je 20,17%. Prilikom izrade sindikalne potrošačke košarice u obzir je uzeta prosječna plaća isplaćena u Federaciji te minimalni troškovi života četveročlane obitelji koju čine 2 odrasle osobe i 2 djeteta, od kojih je jedno u srednjoškolskom, a drugo u uzrastu osnovca. Sutra, 14. studenog 2023. godine, povodom Svjetskog dana dijabetesa, u prostorijama Doma zdravlja Kupres vršit će se besplatno mjerenje glukoze u krvi u vremenskom periodu od 11 do 13 sati. Inače, svake se godine 14. studenoga obilježava Svjetski dan šećerne bolesti. Tom se prilikom pokušava javnost upoznati s ovim sve većim problemom te educirati kako se nositi sa šećernom bolesti, kako je liječiti i na kraju krajeva kako je prevenirati. U svijetu od šećerne bolesti boluje 537 milijuna ljudi,
u dobi od 20 do 79 godina, a procjenjuje se da će taj broj narasti na 643 milijuna do 2030. godine. Svaka druga osoba ne zna da je oboljela od šećerne bolesti, a još 541 milijun ljudi ima poremećaj podnošenja glukoze pred dijabetes. U svijetu svake godine od šećerne bolesti umre 6,7 milijuna ljudi, odnosno jedna osoba svakih 5 sekundi, a gotovo polovica je mlađa od 60 godina. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.